Može li Shiba Inu eksplodirati u bull runu koji je pred nama? To je tema ovog videa, kratko ćemo se baviti sa Shiba Inu, tako da ostanite slobodno do kraja. Znam da se svi bavimo najčešće sa ozbiljnim, kvalitetnim, stabilnim projektima, s projektima koji imaju utility, s projektima na koje računamo dugoročno i tako dalje, da s godinama sve manje nas zanimaju. Mi smo to nazvali šitare, šit projekti, šit tokeni, shit i tako dalje. Međutim, Shiba Inu se iz šitare pretvara sve više u nešto što je recimo nešto ozbiljnije. I kažem, idemo malo u ovom videu se baviti sa Shiba Inu. Vi ste na kanalu Kripto Teme. Ako pratite kriptovalute, ako su kriptovalute predmet vašeg zanimanja, a još niste postali pretplatnik ovog kanala, nula kuna, nula eura, potpuno besplatno dolje kliknite, pretplatite se na kanal ako uključite zvonce, na vašem mobitelu uvijek ćete dobiti jednu malu obavijest Shiba Inu danas 16% skok, 16% skok je ovaj projekt doživio na valu cijele ove jedne euforije oko Shiberiuma, Shibariuma ili kako već da, da se izrazim, mnogi novi korisnici u korisnici, mnogi novi ljudi koji uđu u kripto svijet i tako dalje, kad vide ovakve stvari pa ih malo uhvate euforija, pa pogledaju na sedam dana pa vide jao idemo brzo hvatati vlak i tako dalje. Pa eto čisto u ovom videu ću samo um, im reći kako je ovaj projekt krenuo koje su i dalje nepoznanice od ovog projekta, što i dalje još nije jasno i tako dalje. Kad pogledamo od početka kako je ovaj projekt izgledao, sve vam je jasno koliki je to bio skok, koja je to bila eksplozija. Mnogi ljudi su ovdje zaradili milijarde dolara, ne milijone ili stotine milijona, mnogi su zaradili milijarde. I jednostavno, evo vi ste sad tu na nekoj prekretnici, kad vi razmišljate da li će on ovdje na nula pa 0, 0, 0, 0 1, 2, da li ćete vi sad ovdje napraviti puta 6 puta 7 puta 8. To ćete morati donijeti odluka za sebe. Kako je počelo, kako je krenulo. Imali smo ekstazu sa dođom. Dođi coin, eksplozija, trpanje, cijena gore u nebo i tako dalje. I onda se postavljalo pitanje ko će biti taj sljedeći, ko će biti doć coin killer, ko će biti onaj koji će nadmašiti uh, dođ. I u to vrijeme se počelo baratati, pričamo znači o, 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 o prije dvije godine, otprilike neko razdoblje, uh, počelo se taj koristiti taj izraz Bitcoin killer i Ethereum killer, Cardano killer. Znači, iz top 10 projekata svi koji su najjači, koji su napravili eksplozije, koji su napravili puta 50, puta 100 projekata na kojima su ljudi zaradili ogromne novce, uzmeš neki projekt, evo recimo Ethereum i onda pogledaš sad dolje neki drugi projekt, poligon, ajmo, ajmo poligon proglasiti proglasit Ethereum killerom. Ljudima u glavi, aha, Ethereum je eksplodirao, sad je poligon taj koji će napraviti još jače stvari, idemo sad svi trpati na, na poligon. Nakon dođa pojavio se Shiba Inu. Ja sam tada isto snimao tih par videa, uh, Dodge coin killer, uh, ovako, onako, zašto je bolji projekt, zašto će imati eksploziju, zašto. Bavili smo se sa, sa svim tim stvarima, naravno da sam ja tada držao se one svoje discipline, izašao na puta dva. Nekad je to i nažalost, ali disciplina je disciplina, izašao sam ja na puta dva, pustio šibu. Međutim, ono što mnogi novi Ulagači u kriptovalute koji će tek sad ući u kripto svijet i tek ulaze a, detalje o Shiba Inu koje možda ne znaju, a trebali bi znati, to su neke činjenice. Znači, proglasili su ga Dogecoin killerom, marketinjski, sam taj dio je odrađen savršeno jer su od svih mim projekata rekli sve super, sve pet, ali Shiba Inu će biti Dogecoin killer. Shiba Inu će biti Dogecoin killer. U to vrijeme nije bilo nikakvo uporište zašto bi baš Shiba Inu trebao biti Doge coin killer. Evo zove me vlasnik mjenjašnice Kriptomat na video poziv, nećemo mu se sada javiti, Srle, malo ćeš pričekati. By the way, uh, Kriptomat ima velike novosti, vratit ćemo se odmah na Shiba Inu. Kriptomat ima velike novosti, imate sada na vašoj aplikaciji, osvježite aplikaciju, buy ordere, sell ordere, jako dobra stvar, znači nema to da vi morate čekati, hoće će cijena pasti da kupite ili će cijena narasti da prodate, podesite sami u aplikaciji sve i sustav radi za vas. I imate naravno dolje u opisu ovog videa 20 eura bonus, samo pre preko ovog linka možete dobiti 20 eura bonus za sve nove korisnike na menjačni kri kriptomat, iskoristite to. Vraćamo se na Shiba Inu. Od svih projekata odjednom Shiba je proglašena Dogecoin killerom, još uvijek ne znamo zašto, kad ima toliko projekata, i onda bam, pojavi se slika Ljudi koji stoje iza projekta e, Shiba Inu, iza koji se sumnja da su 99,99% posto ,99 oni koji stoje iza ovog projekta, e, izađu slike kako šetaju tamo po nekim brdima, po nekim livadama sa Vitalik Buterinom. Vitalik Buterin u tom trenutku, uz Charles Haskinsona, uz još par ljudi koji stoje, Game Wood, nemam pojma, u to vrijeme su najveće zvijezde, kripto zajednice, kreatori, vizionari, ljudi koji nas vode u tu neku novu kripto budućnost i tako dalje. Vitalik je velika, velika zvijezda i odjednom pojave se slike na internetu Vitalik Buterin sa svim tim ljudima u šetnji. I tu su počele prve sumnje da li Vitalik je ovdje upetljan, da li su oni tu povezani, da li postoje neke konekcije između svih njih i tako dalje. Međutim, još uvijek ne postoje nikakvi dokazi. <kuh> samo su sve naklapanja. Dogodi se u tom trenutku Vitalik je zvijezda, sve što on kaže, svaki njegov potez, sve se važe, sve se prati i u jednom trenutku izađe informacija da je na novčanik od Vitalika Butarina prebačeno 50% od ukupne količine, od ukupnog suplaja uh, svih Shiba Inu, uh, znači svi Shiba Inu koji postoje pola su developeri odlučili pokloniti Vitaliku Butarinu. U tom trenutku radi se o milijardama dolara, znači u nebo, cijena je već išla, već je sve eksplodiralo, i znači Shiba Inu sa tim potezom dobiva besplatnu reklamu u cijeloj kripto zajednici. Ne postoji osoba u kripto zajednici u tada, prije godinu i po dvije kada je to već bilo, koja nije čula za Shiba Inu, jer je Vitalik Buterin upravo dobio 50%, da li Vitalik stoji iza ovoga, ovo će ići u nebo, Vitalik će ovo gurati kao i i tako dalje i tako dalje. I što se događa, Vitalik odmah da se ogradi, da ne bi ispao da je on damper, da će on sad to prodati, dampati i tako dalje. Vitalik sve to donira. On sve donira nekoj organizaciji, mislim u Indiji, tamo u Aziji, negdje. Uglavnom, on je sve to donirao da to makne sa svog naloga i ovaj... I poslije Znači, sa tim potezom on je opet osigurao još jednu marketinšku, nevjerojatnu aktivnost za Šibu, koja je kasnije eksplodirala, koja je kasnije odradila što je odradila. Poslije je to krenulo na mjenjačnice, na sve žive e, kriptomjenjašnice, masovna histerija, milioni ljudi koji su ušli unutra i tako dalje. I sad smo u ovoj situaciji u kojoj jesmo i sad se postavlja pitanje, može li, može li, Shiba Inu, taj Dogecoin killer, opet ponoviti što je napravio jednom, može li u idućem bull runu u ovaj projekt opet ući milijarde dolara, mogu li oni ponuditi nešto novo kripto zajednici, nešto, nešto, bolje, nešto jače da ljudi koji su već na ovom projektu ili zaradili veliki novac ili izgubili veliki novac, da oni svi odluče idemo trpati opet. Iz razloga jer ovdje kad je cijena bila dolje, svi koji su ovdje kupovali su naravno zaradili veliki novac, međutim imamo FOMO efekt, vi morate znati da je u ovim ovdje trenucima da su veliki veliki iznosi stavljani mnogi ljudi su kupovali i kad je cijena srušena oni svi bilježe puta pet puta šest neko ko zna koliko gubitke i svi oni su razočarani u ovaj projekt mnogi ljudi čak i imaju još uvijek šibainu na svom stanju koji su kupovali ovdje po uh, sve ove nule pa tri pa četiri jednog dana kad cijena odavde i ode gore oni će vjerojatno prodavati samo da spase svoje svoje uloge samo da spase ono s čim su oni išli međutim želim se vratiti na narativ ja osobno ja osobno recimo projekti na kojima sam uzeo novce projekti koji su eksplodirali projekti koji su išli gore projekti koji su doživjeli svoje vrhunce a pričamo o, napre, samo o mim projektima ne pričamo sad o bitcoinu koji je doživio svoj vrhunac pa je dolje o kardanu o Ethereumu, o poligomatiku o fantomu i tako dalje pričamo o ovakvim projektima koji su bili min pokreti koji su bili ono milijuni ljudi unutra brzo trpaj palo gotovo ja osobno nikad se ne bih vraćao u takav projekt pogotovo nakon ovakve situacije vraćao sam se jednom Uh, u, u baby dodge, mislim u tri navrata. Mislim, mislim da je bilo u, u. ne u četiri navrata sam se vraćao, baby dodge tri puta uspješno, četvrti put neuspješno. Znači tako da mislim da nema smisla. Mislim da je bolje kad si uzeo jednom novce, kad si zaradio, kad si uzeo profite, otišlo je dalje nek ide svojim putem, traži neki novi projekt. I mislim, mišljenja sam kad je Shiba Inu u pitanju mogu ja biti skroz u krivu, Pazite, svi mi nekad imamo tisuće projekata je u ovom trenutku na koji je market kapu, Ko može biti u pravu oko svega? Nitko. Tko može pratiti više od 20 projekata aktivno? Nitko. Ko može to? A da, da ispratiš sve? Jednostavno nemoguće. I nekad jedan detalj ti kaže, zbog ovog detalja ja neću u taj projekt, idem u neke druge, a oni mogu otići u nebo. Evo čisti primjer Solana. Ja sam rekao da Solanu neću kupovati zbog svih onih poveznica sa FTX-om. Da sam kupio Solanu kad sam rekao da neću, mogao sam zaraditi lijepe novce. Teško je to sve ispogađati, teško je to sve prognozirati, teško je to sve pogoditi. Ništa na ovom kanalu, ostalom već znate, na pamet to nije niti savjet, niti ništa. Nekad je, nekad pogodiš, nekad fališ i tako dalje. Međutim, Držimo se Shiba Inu, uloge Vitalik Buterina, uloge kako su ugradili taj narativ Shiba Inu, Killer i tako dalje. Mislim da će zajednica, ako treba odlučiti, ovo je jako važno, ako kripto zajednica sad treba odlučiti s jedne strane, da li da ulaže novac u Shiba, u Shiba Inu koji je bio Shiba Inu killer, znači Dogecoin je eksplodirao, zaradila se lova, pa smo tražili Dogecoin killera. Pa smo uložili u Shiba Inu, pa je Shiba Inu postao Dogecoin killer, pa smo zaradili lovu, pa je sad projekt doslovno dolje. I sad ti moraš odlučiti, s jedne strane, da ćeš opet ulagati u Shiba Inu, ali narativ je takav da će kripto zajednica radije tražiti Shiba Inu killera. Svačate? Shiba Inu uzeli, zaradili, odbacili, ajmo naći koji je taj sljedeći Shiba Inu killer. Kužite? I mislim da koliko god oni radili projekata, što god oni radili, moje neko mišljenje je da će kripto zajednica radije tražiti taj neki novi, taj neki Shiba Inu killer, taj neki novi koji će im dati puta 10 puta, 20 puta, 50 puta, 1000 puta, nemam pojma koliko, i da će radije tražiti te neke nove, nego se vraćati starim ljubavima, Dogecoinu, Shiba Inu i tako dalje. A vi ljudi, ako ste preživjeli do ovog dijela videa, od vas tražim dvije stvari, dobro, možda tri, dajte jedan like ovom videu, pretplatite se ako još niste na ovaj kanal i odaberite sljedeći video koji ćete pogledati, nevjerojatno gostovanje Dina Kečevića ovdje na kanalu, pogledajte slobodno, pogledajte i ostala videa, a mi se vidimo uskoro već u idućem. Pozdrav!